Ovo je video u kojem vam želim dokazati kako život sa dijabetesom može biti normalan. Prije svega, moje ime je Maja i ja bolujem od dijabetesa tipa 1. Srećom, preživjela sam i dobila novu šansu za drugačiji život. Život gdje biram što ću jesti, što zdravije se hraniti, redovno se kontrolirati. Život koji mi je dao nadu, koji me naučio kako se boriti s ovom bolesti. Možeš i ti biti sretniji, zdraviji. Možeš živjeti normalno, biti sretan i prihvaćen. Uz moderno doba koje nam pruža nove mogućnosti i kontrolu ove bolesti. I zato, budi borac. Dokaži sebi da možeš živjeti sretno kao i prije.